Dakle, tema je geodetski fakultet, odnosno slučaj sa isplatom 19 milijuna kuna geodetskom fakultetu od strane ministrice kulture. Želim podcrtati nekoliko stvari koje se možda gube sad u šumi informacija. Prva stvar koju želimo podcrtati da su premijer i ministrica kontinuirano mijenjaju izjave o tome što se zapravo dogodilo. Pa moramo postaviti pitanje, je li premijer lagao kad je rekao da, citiram, ova konkretna sredstva nisu bila knjižena, nisu bila tražena i nisu bila refundirana iz Europskog fonda solidarnosti. Dakle, to kaže premijer. Nakon toga, ministrica u dva navrata, pa i u recentnom intervju u nedjelju, potvrđuje da sredstva jesu bila tražena iz Fonda solidarnosti, što znači da je potpisan novi ugovor, odnosno morao je postojati ugovor na temelju kojeg su se ta sredstva tražila iz Fonda solidarnosti kao i izvješća, i onda kaže da na kraju sredstva ipak nisu refundirana iz Fonda solidarnosti iz razloga što je nacionalno koordinativno tijelo, u tom slučaju, tada je to bio, sjećate se, ministar Horvat na čelu tog tijela, da nisu povučena zato što nisu se smatrali prihvatljivim troškom. E sad, prvo i osnovno pitanje koje se ovdje treba postaviti, kako je moguće i zašto bi koordinativno tijelo reklo da to nije prihvatljiv trošak? Dakle, snimanje kulturne baštine u cilju obnove. Jer Fond solidarnosti u svojim pravilima pak kaže da sve preventivne aktivnosti za zaštitu kulturnih dobara nakon prirodnih katastrofa jesu prihvatljiv trošak. Kako je onda moguće i na temelju čega ministrica tvrdi da koordinativno tijelo odbacilo prihvatljivost troškova geodetskog fakulteta? Ona to nije objasnila niti u svom intervjuu u nedjelju, niti u prijašnjim izjavama. Iz tog razloga mi danas šaljemo zastupnička pitanja Ministarstvu kulture u kojima ćemo tražiti sljedeće. Dakle, tražit ćemo da nam se jasno kaže za koje aktivnosti i koji iznos sredstava je sklopljen taj drugi ugovor na temelju kojeg su se htjela povući sredstva iz Fonda solidarnosti. Tražit ćemo sadržaj tog ugovora, odnosno da vidimo na koji način su definirane aktivnosti i cijena po aktivnosti. Jer je cijena morala biti definirana, mora biti, to je bitan sastojak takvog ugovora. Također, tražit ćemo da nam se dostavi pismeno obrazloženje nacionalnog koordinativnog tijela zbog čega, odnosno po čemu je procijenjeno da troškovi koji su podneseni nisu prihvatljiv trošak za Fond solidarnosti. Jer ponavljam, prema pravilima Fonda solidarnosti, takve vrste aktivnosti, preventivne mjere za restauraciju ili očuvanje kulturne baštine, jesu prihvatljiv trošak. I to može svako provjeriti na stranicama Fonda solidarnosti. Također, ono što nas posebno zanima, kada je ministrica sklapala originalni ugovor koji je namjeravala platiti iz nacionalnih sredstava i išla je na direktnu dodjelu i nekoliko puta je rekla da je išla na direktnu dodjelu ugovora, što je u situaciji, da razumijemo se, u situaciji hitnosti potresa, to je opravdano i Zakon o javnoj nabavi isto tako predviđa, dakle, iznimke od natječaja kada se radi o hitnim situacijama ili o prirodnim katastrofama. To samo po sebi nije problem. Međutim, ono što je problem je da li je u tom ugovoru jasno stajalo što se točno očekuje da geodetski fakultet napravi za ukupnu cijenu koja će mu se isplatiti. Jer to jest morao biti ugovor sa definiranim aktivnostima i cijenom bez obzira na to financirali se iz proračunskih sredstava ili se financira iz EU Fonda solidarnosti. To je potpuno irelevantno. Bacanje te kosti
oko koje se sad raspravlja u javnosti, da li je iz Fonda solidarnosti ili je iz proračuna, je zapravo i relevantno pitanje kojim se želi zamagliti ključna činjenica. A ključna činjenica je ta da su se sredstva koja su se koristila u aktivnostima bitnima za obnovu od potresa evidentno pronevjerila, a da to nitko nije kontrolirao ili da nije kontrolirao na adekvatan način. Jer bez obzira na to da li su iz Fonda solidarnosti ili su proračunska sredstva, svaki korisnik sredstava, i ja se sjećam i dobro znam kako to ide i kako se o tome izvještava, mora svaku lipu opravdati. Svaku lipu. Jednako tako, kada se dodjeljuju sredstva bilo kojoj instituciji, bilo da je na javnom natječaju ili direktnom dodjelom, uvijek se jasno definira da li ta institucija koja dobiva sredstva da izvede neki posao može podugovarati ili ne može podugovarati. Mi još dan danas ne znamo i nismo dobili podatke od ministrice kulture koliko toga je na tom ugovoru zapravo podugovoreno nekim trećim tvrtkama. Je li to bilo dozvoljeno tim ugovorima? Je li ona to uopće unaprijed definirala? Jer ona te podatke sigurno ima zbog toga što izvještaj koji je geodetski morao podnositi, kažem, bez obzira da li su sredstva iz proračuna ili EU-a, su morali napisati ko je bio izvoditelj i da li su imali podugovaranje usluga. To su morali napisati. To još uvijek ne znamo. Dakle, da podcrtamo. Šaljemo ovih nekoliko zastupničkih pitanja danas, tražimo da Sabor i mi kao saborski zastupnici na uvid dobijemo i prvi ugovor, odnosno sporazum koji je ona sklopila sa Geodetskim fakultetom, kao i taj drugi na temelju kojeg su se pokušala sredstva povući, kao i obrazloženje nacionalnog koordinativnog tijela zašto troškovi nisu prihvatljivi. Jer želimo bez ikakve zadrške, bez ikakve sumnje utvrditi je li se možda radilo ili se nije radilo o tome da su troškovi proglašeni prihvatljivima iz razloga što nisu odgovarali, količina nije odgovarala onome što su bila ugovorena sredstva. Pa je moguće procijenjeno da to neće proći na Fondu solidarnosti, naravno, a da ako se pošalje to na Fond solidarnosti, da će EPO biti nadležan za nadzor i za provjeru. To želimo utvrditi i to možemo utvrditi samo ako dobijemo ova tri dokumenta, koja su, s obzirom na važnost i na interes javnosti, već trebala biti objavljena od samog ministrice kulture. Trebala su biti javno objavljena već na web stranicama, tako da svatko to može vidjeti. Jer ako nemaju šta skrivati, mogli su to objaviti. Jel' tako? I još jedna važna stvar. Kada znamo da jest ta aktivnost prihvatljiv trošak. I kada znamo da ministrica i kada je to ugovarala, mada je to bilo prije nego su fizički došla sredstva iz Fonda solidarnosti, vlada je znala da će dobiti sredstva iz Fonda solidarnosti jer se ona po defaultu dodjeljuju za prirodne katastrofe. Dakle, uvijek se dobije, nisu možda znali koliko, ali su sigurno znali da će dobiti sredstva iz Fonda solidarnosti. Pa kada je znala da će dobiti sredstva iz Fonda solidarnosti, zašto je postupak kojim je ugovarala ta sredstva nije bio u skladu s onim što bi kasnije omogućilo refundaciju iz tog fonda? Jer samo da svi razumiju, Fond solidarnosti funkcionira tako da ste vi mogli odmah nakon katastrofe trošiti sredstva za sanaciju ili za prevenciju itd., a da ih onda naknadno možete refundirati iz Fonda solidarnosti. Ta pravila nisu teška. Što se tiče primjerice javne nabave, trebaju se slijediti pravila, nacionalna pravila javne nabave. Nacionalna javna pravila javne nabave dozvoljavaju katastrofama ili u žurnosti da i direktnu dodjelu, ali se mora raditi o ugovoru. Mora se raditi o ugovoru. I on opet ima neka pravila, ne može biti nedefiniran. Ono što se čini da je ovdje problem, da ministrica nije išla na sklapanje ugovora, da nije išla na definiranje vrsta aktivnosti i cijene po određenom mjernoj jedinici snimanja, nego da je išla na neki vrlo otvoreni sporazum u kojem je onda naravno Geodetski fakultet mogao loviti u mutnom. Evo.
Ako ima pitanje, izvolite. Smatrate li vi da ovdje ima namjera od strane vlade ili u pitanju samo nespretnost? Pa ne bih rekla niti da je namjera, ne bih rekla niti da je nespretnost. Ja mislim da se dogodilo sljedeće. Dakle, meni je jasno zašto su oni išli na direktnu dodjelu, to je potpuno po meni u toj situaciji opravdano. Jasno mi je zašto su ugovorili Geodetski fakultet. Pa to je ustanova koja ima tu resurse, pa logično i normalno. Međutim, ono što nije nespretnost, nego je nesposobnost, je to da kada daš nekome 19 miliona ili ugovoriš s njim to, kao i na svakom drugom projektu, imaš nadzor, imaš kontrolu troškova, imaš kontrolu postupanja. Zna se da ugovoriš unaprijed, jel može podugovarati ili ne može. Pa neka podugovara i to je okej, ali ti to kontroliraš. Koliko se podugovara, koliko uopće toga može ići na to, ja? Koje su firme izvoditelje i tako dalje. Znači, evidentno je da nije bilo te kontrole i onda kada su dobili vjerojatno izvještaj, prvi ili drugi od njih, tada se vjerojatno procijenilo da evidentno sve ne štima i umjesto da tad idu odmah u kontrolu i da spriječe eventualne daljnje malverizacije, oni odlučuju, ok, to ćemo staviti na proračun, kao da kad se radi o proračunskim sredstvima, odnosno sredstvima hrvatskih građana, da onda pravila nisu bitna i da nije bitno je li ima pronevjera ili ne. Naravno da je jednako bitno, ako ne, i bitnije. Ja? Međutim, naravno, to je njima bilo ključno pitanje, hoće li to istraživati EPO jednog dana ili će to istraživati DORH.